Na projekt naziva Tehnološki inkubator Nova Gradiška danas je stavljena točka na i. Nakon 3 godine priveden je kraju, a to je obilježeno i završnom konferencijom. Poduzetnički inkubator svečano je otvorila ministrica Nataša Tramišak. Vjerujem da će ovaj projekt doprinijeti ne samo na lokalnoj razini, dakle u Novoj Gradišci, razvoju novih tvrtki i novih poduzeća, nego i na jednoj široj regionalnoj razini. Znači, kvalitetno opremljeni, visokotehnološki opremljeni prostori zasigurno će biti prioritet i u novom programskom razdoblju, ali i u našem nacionalnom planu oporavka. Vrijednost ovog projekta je gotovo 30 milijuna kuna, od čega veći dio iznose bespovratna sredstva iz Europskog fonda za regionalni razvoj, i to u iznosu od oko 20 milijuna. Tim sredstvima u Novogradiškoj industrijskoj zoni opremljen je objekt sa svom potrebnom poduzetničko-poslovnom infrastrukturom. U našem tehnološkom inkubatoru nalaze se prostori za najam, kako uredski, tako i proizvodni, 5046 kvadrata, potpuno modularnih, svi se mogu mijenjati, svi se mogu povećavati, smanjivati po vrlo povoljnim cijenama. Upravo to bio je i jedan od ciljeva ovog projekta. Ulaganjem u infrastrukturu, intenzivirati razvoj postojećih, ali i potaknuti osnivanje novih tvrtki. Ovo su prostori gdje oni koji imaju neke ideje i koji žele početi sa poslovanjem mogu bez nekih velikih troškova, odnosno u prvoj godini čak skoro sa minimalnim troškovima, provjeriti tu svoju ideju, znači osnovati firmu, početi raditi i u to vrijeme kad je uhodavanje firme najskuplje, da imaju najmanje troškove. Brojne pogodnosti poduzetnici su već prepoznali, pa su i mnogi ciljevi koji su se trebali ostvarivati kroz sljedeće 2 godine već sada ostvareni. Već sada prilikom otvorenja imamo više od 60% popunjenosti tehnološkog inkubatora. Zadovoljstvo nam je reći da to ljudi traže i da smo im omogućili jedan lijepi poboljšani prostor kojim će moći proširiti svoje poslovanje. Prijavitelj ovog projekta koji je trajao 36 mjeseci je Industrijski park Nova Gradiška, dok su partneri grad Nova Gradiška i Centar za razvoj Brodsko-posavske županije, koji će i dalje imati veliku ulogu. Osobito smo zadovoljni time što ćemo moći pružati savjetodavnu podršku svim poduzetnicima, ne samo stanarima inkubatora u uredu koji ovdje CTR otvara u sklopu tehnološkog inkubatora, a s druge strane web platforma putem koje je virtualni inkubator će biti na usluzi svim našim poduzetnicima u našoj županiji. Ovo ulaganje zato nije značajno samo za Novu Gradišku, već cijelu županiju. Za cijeli dio naše domovine, istočni dio, znači za Slavoniju, jer upravo ono što nam treba u ovim vremenima, u vremenima raznih kriza, to je poticanje malog, srednjeg poduzetništva. Za Novu Gradišku poduzetnička priča ovdje nestaje, nego se nastavlja. Ovo je jedan, ajmo reći, prvi projekt u nizu, 4 velika projekta koji smo sad završili. Drugo je ovdje iza nas, poduzetnička infrastruktura, znači cesta, komunalna infrastruktura u dužini još 1 km koji je u završnoj fazi. Raspisan je natječaj za fotonaponsku elektranu, 6 milijuna kuna, Biosol, međugranična suradnja, koju ćemo raditi ovdje, tik praktično sa zapadne strane. Veliki projekt i ono što je najvažnije, najveći projekt Centar kompetencije za napredno inženjerstvo u Novoj Gradiški, 119 milijuna kuna. Ovi prostori, kada se kapaciteti u potpunosti popune, omogućit će zapošljavanje više od 200 ljudi, biti rasadnik ideja i novih ulaganja.